Pozdrav! U ovom videu ću vam pokazati najvažnije postavke u Fusionu 360, odnosno Preferences, koje je dobro podesiti odmah na početku rada. Sve ove postavke nalaze se u Preferences izborniku. Ako pogledamo u gornji desni kut, ovdje vidimo svoje ime, što znači da smo prijavljeni u Fusion 360. Kliknemo na ikonu profila i zatim odaberemo Preferences. Otvara nam se prozor s raznim postavkama i sada ćemo proći one najbitnije. Prvo idemo na karticu Default Units i ovdje odaberemo dizajn. Trenutno su jedinice postavljene na milimetre. Ovdje ih možemo promijeniti u centimetre, metre, inče ili stope. Bitno je znati da ova postavka ne utječe na trenutni model, nego samo na nove projekte koje ćemo otvoriti. Za primjer možemo odabrati centimetre, stisnuti Apply i OK. U trenutnom projektu pod Document Settings vidimo da su milimetri i dalje zadana mjerna jedinica. Ali ako otvorimo novi projekt, ovdje možemo vidjeti da su postavljeni centimetri. Za većinu CAD modeliranja i 3D printanja koriste se milimetri za glavnu mjernu jedinicu. Sada prelazimo na karticu General. Ovdje možete promijeniti jezik sučelja, temu, to ću pokazati u nekom narednom videu, grafički driver ako ih imate više, te smjer osi, odnosno koja je os gore, Z ili Y. Također ovdje se nalaze postavke koje smo spomenuli u prijašnjem videu. Ako ste ranije radili u nekom drugom programu, poput SolidWorksa, ovdje možete odabrati taj način navigacije i Fusion će automatski prilagoditi kontrole miša. Ja ću ostaviti Fusion 360 postavke. Ovdje također možete odabrati obrnuti smjer zoomiranja ako ste navikli na AutoCAD. Odaberimo sada Design karticu. Ovdje imamo opciju Default Modeling Mode. Ona određuje hoće li Fusion 360 pamtiti sve korake modeliranja i prikazivati ih u timelineu. Preporuka je da ova opcija uvijek bude postavljena u Parametric Modeling. Na taj način se uvijek možete vratiti na neki raniji korak i jednostavno izmijeniti model. A ako ste naučeni na SolidWorks, možete odabrati Direct Modeling. Mogu vam na brzinu pokazati primjer. Ako odaberemo Direct Modeling, stisnemo Apply, OK i otvorimo novi projekt. Odaberemo Sketch, zatim odaberemo Rectangle, pa zatim Extrude. Na primjer možemo odabrati Fillet. Sada vidimo da sve što radimo nam se prikazuje u browseru, a ne u timelineu, kao kod parametric modeliranja. Sada idemo na karticu Drawing. Ovdje možete odabrati standard na temelju kojeg želite raditi. Ako radite po europskim standardima, ISO je najčešći izbor. U kartici Material možemo promijeniti zadani materijal. Trenutno je postavljen metal, odnosno čelik. To znači da će svaki novi model automatski poprimiti taj materijal. Naravno, kasnije ga uvijek možete promijeniti po potrebi. Sada prelazimo na Graphics postavke. Ovdje podešavamo odnos između vizualnog izgleda i performansi programa. Ako imate slabije računalo, preporučujem jednostavniji prikaz i manje vizualnih efekata. Ja ću ostaviti postavke koje su više usmjerene na performanse, kako bi Fusion radio što glađe bez trzanja. Ovdje također možete smanjiti frame rate ako želite dodatno poboljšati rad. U kartici Unit and Value Display podešavamo broj decimala, preciznost kutova, format stupnjeva te način prikaza decimalnih brojeva. Trenutno su postavljene 3 decimale, što je za većinu slučajeva sasvim dovoljno. Ako želite možete to smanjiti ili povećati. Također ovdje možete promijeniti prikaz decimalne točke u zarez. Na kraju imamo karticu Preview. Ovdje se nalaze eksperimentalne funkcije koje Autodesk još testira. Ako ste početnik, preporuka da ove opcije ostavite isključene. Kada završite s podešavanjem, kliknete Apply, zatim OK. Ako ikada želite sve vratiti na početne postavke, koristite opciju Restore Defaults. I to su ukratko bile neke od najvažnijih postavki u Fusionu 360. Ako ih pravilno podesite na početku, rad u Fusionu će vam biti puno ugodniji i brži. Hvala na pažnji i vidimo se uskoro u sljedećem videu. Pozdrav!